Zdravo Medo, kako se ti pripremaš za Uskrs? Idemo vidjeti. Medo je išao na koncert. Ukrasio je uskrsno drvce. Bravo! Wow! I djeca su isto ukrašavala uskrsno drvce. Kako je to lijepo! Nakon toga su bojala drvena uskrsna jaja koja će staviti na uskrsno drvce. To je ljubičasto jaje. Wow, to je tako lijepo i zabavno. Bravo djeco. A i bravo Medo. Bravo. I beba isto pomoga u ukrašavanju. Medo je bio jako kreativan, te je tako napravio ovaj tanjurić u obliku malenog pilića. Nahranio je sve malene zečiće. Pravio je kokice i promatrao kako pucketaju. Jeo je i gledao svoj omiljeni film. Njam, njam. Kasnije je pomagao kući, usisavao je, spremao i sudjelovao u čišćenju kako bi sve bilo uredno i spremno za Uskrs. Bio je jako vrijedan i ponosan na sebe. Bravo Medo! Bio je veliki četvrtak, a mali Medo Miki bio je kod kuće. Njegovi rođaci Medo Marko i Medo Mate javili su da dolaze u posjet. Medo Miki se jako razveselio. Kada su stigli, zajedno su pravili fine kolače. Mjesili su tijesto, radili oblike i veselili se. Kad su kolači bili gotovi, sjeli su zajedno i jeli ih uz topli čaj. Njami, njami. Njami, njami, kako su ukusni. Svi oni jako vole kolače. I još čaja, rekli su svi. Na Veliki petak Medo je čitao mnogo uskrsnih priča. Nakon svih aktivnosti, Medo je izdvojio mirno vrijeme za molitvu. Sjeo je, smirio se i molio, a zatim je čitao priču o Isusu i učio zašto slavimo Uskrs. Sretan Uskrs, draga djeco! Vidjeli smo kako je se Medo pripremao za Uskrs,
A kako ste se vi pripremili?